Hrvatsko ratno zrakoplovstvo i protuzračna obrana osnovano je 12. prosinca 1991. Iako je to već vrijeme otvorene neprijateljske agresije na Hrvatsku, korijeni stasanja hrvatskih zrakoplovnih snaga sežu i mjesecima ranije. Bilo je to vrijeme bez tehnike zrakoplova, radara, ali s hrabrim ljudima i nevjerojatnim pothvatima. Prvi oblici organiziranja pojedinih sastavnica HRZ-a i PZO-a počelo je u okviru Zbora Narodne garde, operativnih zona i brigada, u početku okupljajući članove aeroklubova na području Slavonije i Dalmacije, koji su prve borbene zadaće obavljali sportskim i poljoprivrednim zrakoplovima, jedinima kojima je Hrvatska u to vrijeme raspolagala. Svaki njihov let, akcije improviziranim bojler bombama, izviđanje, prijevoz ranjenika, dostava humanitarne pomoći ili pak oružja postrojbama na terenu, noću s improviziranim navigacijskim uređajima i bez radarskih sustava, a pod stalnom metom neprijateljskih zrakoplova i protuzračnih sustava, bio je let u neizvjesnosti i pogibiju. Živote su tako na jednoj od svojih borbenih zadaća izgubili prvi zrakoplovci, 4 člana posade AN-2 samostalnog zrakoplovnog voda Osijek. Vrijeme je to i prvih aktivnosti skupina za zračno motrenje, koje s vremenom osposobljavaju prve radare te sustave dojavljivanja, a organiziraju se i prve protuzrakoplovne snage. Velik broj zrakoplovaca, pilota i tehničara te ratne jeseni napušta JNA i stavlja se na raspolaganje Hrvatskoj vojsci, pridonoseći svojom stručnošću i iskustvom njihovu jačanju i izgradnji. Preuzimanjem vojarni, zrakoplovnih baza i aerodroma tijekom rujna i prosinca 1991. započinje se s osnivanjem prvih zrakoplovnih eskadrila i postrojbi zračnog motrenja i navođenja. To je vrijeme obilježilo i nekoliko ključnih događaja koje je hrvatskom zrakoplovstvu u nastajanju, ali i Hrvatskoj vojsci u cjelini, dalo prije svega moralnu snagu. Bilo je to zarobljavanje prvog neprijateljskog helikoptera Mi-8 kod Male Gorice krajem rujna 1991. te 25. listopada prelet pilota Rudolfa Perešina s bihaćkog aerodroma borbenim avionom MiG-21 u Austriju. Prvi transportni helikopter, Stara Frajla, nakon osposobljavanja svih ratnih godina, a i nakon njih korišten u brojnim zadaćama. Perešinov MiG i danas u Klagenfurtu podsjeća na te sudbonosne dane. Formiranjem zapovjedništva HRZ-a i PZO-a u prosincu 1991. te objedinjavanjem već postojećih, ali i osnivanjem novih zrakoplovnih postrojbi, HRZ i PZO postupno izrasta u granu Hrvatske vojske koja sve više dobiva na važnosti. Tome pridonosi i dolazak 3 borbena aviona MiG-21, s kojima u veljači i svibnju 1992. bježe s neprijateljskih aerodroma hrvatski piloti Danijel Borović, Ivan Selak i Ivica Ivandić. S novim snagama, kako zrakoplovnim, tako i protuzrakoplovnim, koje sve ozbiljnije ugrožavaju neprijateljsku zračnu premoć, HRZ i PZO su sve sposobniji i učinkovitiji, sudjelujući u potpori postrojbama Hrvatske vojske, bilo da je riječ o početnim zračnim borbenim djelovanjima uoči operacija, nadzoru i zaštiti zračnog prostora ili pak sudjelovanju u zračnoj opskrbi hrvatskim braniteljima na nepristupačnim područjima. Krajem 1992. hrvatsko zrakoplovstvo ojačano je kupnjom prvih 7 transportnih helikoptera. Intenzivna obuka i preobuka pilota i tehničara, kako borbenih zrakoplova tako i helikoptera, provodi se u hodu između borbenih djelovanja i zračnih prevoženja. Bili su to začeci školovanja hrvatskih vojnih pilota, koje se odvijalo u iznimno otežanim uvjetima, a način obuke se prilagođavao i mijenjao sukladno trenutku i iskustvima s bojišnice. Već iduće godine borbene sposobnosti značajno se povećavaju, te do kraja 1993. hrvatsko zrakoplovstvo raspolaže zračnom flotom koju čini 21 borbeni avion MiG-21, 6 borbenih helikoptera Mi-24, 15 transportnih helikoptera Mi-8 MTV te 10-ak radarskih sustava.
Sustavna izobrazba i uvježbavanja kulminirala su pokaznim sposobnostima HRZ-a i PZO-a na intergranskoj vojnoj vježbi Poseidon 94. potvrđujući potpunu spremnost i sposobnost uporabe Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane u budućim operacijama Hrvatske vojske. Već u operaciji Maslenica snage HRZ-a i PZO-a uvelike su pridonijele njezinoj uspješnosti prebacivanjem hrvatskih snaga izravno na bojišnicu, no njihov nemjerljiv doprinos bit će posebno vidljiv u završnim operacijama Oružanih snaga Republike Hrvatske Bljesak, Ljeto, Oluja, Maestral. Borbeno djelovanje hrvatskih migova u najopsežnijoj hrvatskoj vojnoj operaciji Oluja bilo je težišno usmjereno na neutraliziranje neprijateljskih radiorelejnih čvorišta, središta veze i zapovjednih mjesta, a zajedno s borbenim helikopterima Mi-24 djelovali su po neprijateljskim položajima i ciljevima, pridonijevši ukupnom uspjehu operacije i okončanju rata na hrvatskim prostorima. Iako ponosni na postignuto, jer su izrasli u najtežim vremenima u respektabilno ratno zrakoplovstvo, sjećanje na prazne stajanke i pilote koji se nisu vratili s borbenih zadaća, kao i mnoge druge samozatajne hrabre zrakoplovce, zauvijek će biti dio njihove slavne povijesti, na čijim će temeljima nastaviti graditi budućnost. Prijelaz na mirnodopski ustroj uvjetovat će okretanje novim zadaćama. Razvijaju se nove sposobnosti, modernizira tehnika, prihvaćaju se zahtjevne zadaće provedbe međunarodnih vojnih vježbi, koje s vremenom prerastaju u sve složenije i brojnije. Intenzivira se školovanje hrvatskih pilota i zrakoplovnog kadra prema novim modelima i standardima i na novim školskim avionima i helikopterima. Flota HRZ-a i PZO-a se zbog toga dodatno popunjava s 20 aviona Pilatus PC-9, 5 aviona Zlin 242L te 10 helikoptera Bell 206B. Izobrazba hrvatskih zrakoplovaca, pilota, tehničara, nastavnika letenja, koja je u skromnim uvjetima i mogućnostima počela još 1992. danas je na razini ponajboljih. Do danas je stvoreno i osposobljeno oko 250 vojnih pilota, među kojima su odnedavno i polaznici stranih zemalja. Veliki požari koji su opustošili hrvatskim priobaljem uvjetovali su opremanje i protupožarnih snaga dodatnim zrakoplovima, te su tako tijekom godina ove snage s 10 protupožarnih zrakoplova tipa Canadair i Air Tractor dostigle razinu respektabilnih mogućnosti, a hrvatske protupožarne snage danas iznimno uspješno sudjeluju i u misijama gašenja izvan zemlje. Sposobnost zračnog prijevoza te potpore drugim sastavnicama Oružanih snaga Republike Hrvatske nastavlja se razvijati transportnim avionima AN-32, a let u područje operacije ISAF u Afganistan bila je tek jedna u nizu zadaća kojom su pokazali punu operativnu sposobnost pouzdane provedbe zračnog prijevoza. Najbolji hrvatski piloti, ujedno i nastavnici letenja, još su na jedan način pokazali svoju izvrsnost. Od 2005. okupljeni u Akro grupu Krila Oluje predstavljaju Hrvatsku na brojnim domaćim i međunarodnim manifestacijama, izrastajući u jednu od najatraktivnijih i najkvalitetnijih Akro grupa u svijetu. Njihove letačke vještine i profesionalnost zasigurno su najbolja promocija pilotskog poziva, a manevri koje izvode rijetkost i za najpoznatije svjetske Akro grupe. HRZ i PZO je uveo u operativnu uporabu i 5 najsuvremenijih radarskih sustava FPS-117, čime je podignuo ukupnu sposobnost sustava ZMIN, zračnog motrenja i navođenja, i omogućio još kvalitetniji i cjelovitiji radarski nadzor zračnog prostora. Provodeći nadzor zračnog prostora sustavom NATINAM-DS, Republika Hrvatska pridonosi i ukupnoj zračnoj sigurnosti i obrani kao članica NATO saveza.
Integracijom u taj NATO sustav i prijenosom ovlasti operativnog zapovijedanja borbenim dvojcem MiG-21 na NATO savez, Oružane snage Republike Hrvatske su preuzele nadzor dodijeljenog područja odgovornosti te zaštitu nacionalnog zračnog prostora. Opremanjem s 10 novih višenamjenskih helikoptera Mi-171SH i njihovim uvođenjem u punu operativnu uporabu, povećavane su sposobnosti zrakoplovstva i u humanim misijama, ponajprije hitnom medicinskom prevoženju te traganju i spašavanju. Spašavanje unesrećenih bez operativne uporabe snaga HRZ-a i PZO-a danas je gotovo nezamislivo. Sve je češće hrvatsko ratno zrakoplovstvo domaćin i niza međunarodnih aktivnosti i nositelj obuke za snage iz partnerskih zemalja, poput zajedničke obuke hrvatsko-češko-mađarskih helikopterskih posada za sudjelovanje u međunarodnim misijama, za letenje u planinskom području s uređajima za noćno letenje. Sve je to korak prema razvoju međunarodnog zrakoplovnog obučnog središta u Zemuniku u sklopu NATO-ve inicijative Pametna obrana. Vodeću ulogu Hrvatska je dobila i u obuci osoblja partnerskih zemalja na sustavima za zračno motrenje u sklopu BRAD inicijative. Osnaživši svoj vojno-sigurnosni sustav ulaskom u NATO savez, Hrvatska i njezino ratno zrakoplovstvo okreću se razvoju sposobnosti u funkciji mira te prevenciji sukoba na području regije, ali i šire. Tako od 2009. pripadnici HRZ-a i PZO-a s posadama i 2 helikoptera doprinose mirovnim naporima u operaciji KFOR na Kosovu. Već kao punopravna članica NATO-a od 2011. zrakoplovni savjetodavni timovi HRZ-a i PZO-a upućuju se u operacije ISAF u Afganistan, gdje sudjeluju u obuci pilota i zrakoplovno-tehničkog osoblja afganistanske vojske. Novi korak u budućnosti hrvatskog ratnog zrakoplovstva su modernizirani borbeni avioni MiG-21 te helikopteri koji će osnažiti flotu. Iduće će godine eskadrila borbenih lovaca MiG-21 biti u punom sastavu, obnovljena i spremna za nove izazove i zadaće. Na mladim, školovanim hrvatskim zrakoplovcima ostaje da sposobnosti HRZ-a i PZO-a nastave razvijati i dalje na hrabrosti i pobjedama svojih prethodnika i na temeljima stoljetne tradicije hrvatskog zrakoplovstva.